Dobro večer. Da li me svi čujete? Super, znači imamo ton. Jel imamo i sliku? Da. Pa evo, pošto je 20 sati, iz poštovanja prema vama koji ste ovdje, mislim da je vrijeme da počnemo ovaj večerašnji webinar. I imamo jednu podužu prezentaciju, koju ću ja naravno skratiti, jer još trebam doraditi. Da se predstavim kome još nije slušao, moje ime je Balint Varga, živim u Bilju kod Osijeka u Hrvatskoj. I ja sam zadužen za webinare na hrvatskom jeziku koji se održavaju svaki ponedjeljak po našem vremenu od 20 sati i webinari bi trebali trajati u prosjeku 45 minuta. Zašto radimo webinare? Pa jednostavno iz financijskih razloga, iz vremenskih razloga, znači iz udobnosti vašeg doma možete slušati, dobiti najvažnije informacije o Skyway i poslovnoj mogućnosti, a naravno sa mnogima od vas sam i u osobnom kontaktu, viđamo se i radimo i u Osijeku offline seminare 2 do 3 puta mjesečno, koje ćemo naravno proširiti i dalje u druge gradove kako bude bilo potrebe. Ja sam se upoznao sa Skywayem negdje pred kraj 5. mjeseca ove godine, prvenstveno kao investitor, da bi nakon nekoliko mjeseci u 8. mjesecu prošle godine, evo da stavimo na, aha, dobro, onda snima, onda je sve u redu, da bi na, u 8. mjesecu ove godine vidio da je ova poslovna mogućnost nešto sasvim drugo što sam upoznao u mojoj karijeri, inače 24 godine sam u mrežnom marketingu, upoznao sam mnoge kompanije, velike, najjače kompanije, slabe kompanije, dakle mogu neke prepoznati koje su dobre u startu, koje će biti dobre i vjerujem da ćemo u Skywayu moći ostati pa i do mirovine, a vjerujem da će i naša djeca i unuci profitirati iz svega toga. Držao sam 2 webinara do sada i volim dobiti iskustva od ljudi. Ono što su me najčešće pitali, zašto toliko govorimo o ovoj tehnologiji i pokazujemo, zašto ne o poslovnoj mogućnosti, pa danas će biti jedno i drugo. Prvenstveno vas koji možda prvi puta slušate danas, ja ću se truditi da dobijete prave informacije iz prve ruke. Bio sam u Berlinu na Inotrans sajmu željeznice gdje je 120 izlagača iz 90 zemalja bilo prisutno, tako i naša kompanija Skyway. Prije 2 tjedna sam bio u Rigi u Latviji na jednom kongresu regionalnih lidera. Tako da sam dobio i uživo informacije, sada će biti u Minsku, još nisam siguran da li ću moći ići tamo, jedno otvorenje, ali sve informacije ćemo imati u pravo vrijeme. Što je Skyway i zašto smo mi tu, koje su mogućnosti, ja ću se truditi da vam sada u narednih 40 minuta malo objasnim. Ne znam koliko će kasniti ova slika, pošto, rekao sam, ova prezentacija je vrlo velika, ima preko 100 MB i nemoguće je staviti, pa sam napravio screenshot, dijeljenje ekrana i zbog toga možda malo i kasni. Skyway je jedan novi kompleks kopnenog prijevoznog sustava. Što znači HUR željeznica? To je jedna potpuno nova vrsta prijevoza koja omogućuje putnicima transport robe,
uz puno brže, ugodnije, jeftiniji prijevoz u odnosu na sve ostale do sada. Sada vidim da je ostalo nešto i na mađarskom, još će ova prezentacija biti dorađena. Vrlo je važna sigurnost, komunikacija i jedan potpuno novi sistem infrastrukture koji će jednostavno napraviti jednu revoluciju u prometu, a sada za nekoliko tjedana ćemo uživo moći to i vidjeti, tko bude htio ići u Minsk u Bjelorusiju, gdje se otvara ekotehnopark na kojemu će biti predstavnici iz 10 zemalja, delegacija iz Australije, Filipine, Indije, Tanzanije, Rusije, Japana i još ostalih zemalja, koji će biti tamo prisutni na otvorenju i isprobavanju ovih prijevoznih vozila. Tko je osnovao Skyway? To je gospodin Anatolij Junicki. To je jedan ruski znanstvenik, inovator i on je i vodeći glavni konstruktor. On je inače i lider u dva projekta u Ujedinjenim narodima, vlasnik je više od 140 patenata, 18 monografija i 200 znanstvenih radova, diplomiran inženjer prometa i prijevoza i generalni direktor HUR tehnologije dioničkog društva i glavni projektant, dakle prvi čovjek Skyway grupacije. On je primio i brojne nagrade, da ih sve ne nabrajamo, sada preko 30 diploma na međunarodnim izložbama i prije 38 godina je počeo raditi na Skywayu, da bi prije nekoliko godina, točnije prije oko 4 godine, počeo realizirati svoju ideju koja se sada već može vidjeti, dakle uživo, kao što sam ja vidio u Berlinu na sajmu. Ne znam da li se pojavila slika ekotehnoparka. Da vidimo. Dobro. Evo dakle, to je taj ekotehnopark koji se financira iz naših sredstava, znači svi koji su već kupili dionice ove kompanije. Zašto? Zato što će se na ovom parku moći demonstrirati uživo, dakle to će biti prava željeznica i svi naručitelji će moći ovdje isprobati ono što žele naručiti za svoje zemlje. Nema slike, dobro, malo kasni slika, ali ćete ih kasnije vidjeti na trećem slajdu. Dobro. To je zato što je ovdje offline. Dobro, nema veze, vidjet ćete ih kasnije. Trenutna Skyway HUR željeznica, ta tehnologija, je već četvrta generacija u odnosu na 2001. koja je bila prva generacija kada su osmislili, znači, ovu vrstu prijevoza. Dakle, kontinuirano se ide, modernizira i tako da je sada već postignuta jedna vrlo velika generacija. Inače, ova tehnologija spada u šestu generaciju tehnologije općenito, a dok su mobilni pametni telefoni u petoj generaciji. Dakle, još jedna generacija iznad, što je vrlo interesantno za nas. Zbog čega je Skyway potreban državama, zemljama? Evo nekoliko stvari. Potrebno je samo u polovica sredstava za izgradnju u odnosu na klasičnu željeznicu. Zatim, potrebno je polovica sredstava za održavanje, puno je brži povrat uloženog investiranja, 4 do 5 puta je brži nego klasična željeznica,
Maksimalna brzina trenutno je do 500 km, međutim, Junicki već radi na brzinama do 800 km na sat. Neovisan je o vremenu, može se koristiti čitave godine, pogodan je za ekstremne uvjete, pustinje, velike hladnoće, planine, uvale, kanjone, rijeka, dakle gotovo svugdje na čitavoj zemaljskoj kugli se može graditi. Jer se može pokretati sa obnovljivim izvorima energije, dakle ekološki, potpuno ekološki tih 60 do 60 decibela, od bilo koje vrste prijevoza je 100 put pa čak i 1000 puta sigurniji prijevoz. U velikoj mjeri je osigurano terorizma i vandalizma, to je isto danas važno, i zahtjeva veoma malo prostora. Dakle, ne oduzima poljoprivredne površine, tako da se jako mnogo može uštijediti na tome. Siguran je za ljude, životinje, znači životinje neće biti ozlijeđene, naravno i prirodu. Transnet je nova industrija budućeg novog kopnenog prijevoza i infrastrukture. Znači, potpuno jedna nova industrija će se graditi. Prijatelj čovjeka i okoline i pruža jedan užitak putovanja zato što je panoramski krov i lijepo se može razgledavati. Veoma je dugotrajan, samo te tračnice imaju rok trajanja oko 100 godina, nezahtjevan pri održavanju, vozila su oko 15 godina, onda se servisiraju, čisto jednostavan i pouzdan. Da vidim samo, čujete me i dalje, jel? Jel se čujemo? Ok, dobro, samo provjeravam, jer meni na drugom laptopu je otišao signal, pa sam mislio da ste mi i vi pobjegli, onda možemo nastaviti. Kakva je to nova generacija prometa i prijevoza? Znači, prvo je gradski prijevoz, tu imamo Unibus, to su gradski, vangradski, aerodromski promet, promet između gradova. Brzina je do 150 km na sat, kapacitet do 100 osoba, i razdaljena do 200 km. To je cijena neka prosječna po danu, po putniku, 25 eura. Potpuno bezopasan, pouzdan, nema gužve, raskrižja, nema prometa oba smjera, znači nemogućnost sudara. Drugo je teretni program, to je Unicar, za prijevoz sitnog materijala poput pijeska, ugljena, šljunka, zatim većih komada, neke rude ili čak i specijalnih tereta. Može biti čak i tekući. Brzina je do 120 km na sat, a pazite sad ovo, razdaljena do 10.000 km. Rusija je među prvim naručiteljima jer oni imaju jako spori promet teretnog prijevoza, a ovo će im biti veoma potrebno. Preko 200 milijuna tona godišnje, znači, se može prevesti. Isto tako bezopasan, ne ovisi o vremenskim uvjetima, znači može ići u Sibiru, može ići u vrućoj pustinji, ne znam, negdje u Iraku gdje je plus 50 i tako dalje. I utovar istovar za vrijeme vožnje. To je isto važno, znači brzo i putem trake funkcionira, dakle danas najbrži način prijevoza. Zatim imamo za velike brzine, tu je Unispeed, povezuje gradove, regije, države i kontinente. Zašto? Pa zato što se planira najveća izgradnja, krenit će se iz Barcelone, pa Minhen, Moskva do Vladivostoka i tu će brzine biti do 500 km na sat. Kapacitet je do 500 osoba i razdaljena do 10.000 km. 500 eura po putniku.
u danu. Moram priznati da ću ovaj podatak provjeriti zašto je to tako, pa ćemo na sljedećem webinaru dati potpunu informaciju. Potpuno udoban, bezopasan, ne ovisi o vremenskim uvjetima, isto tako znači panoramski krov. Sad ovdje imamo slika nekoliko takvih unibuseva i ostalih ovih vozila. Ja neću sada toliko tu o tome, malo ćemo i proći, vjerojatno vama i slika kasni, tako da ne gubimo tu puno vremena. Evo, ono što je važno imamo dakle tu teretni. Evo nešto bih rekao o četvrtom, to je unibike. To je predviđeno za jednu ili dvije osobe i oni će biti jako interesantni za putovanja na posao, zatim za razonodu, slobodno vrijeme i bit će vrlo jeftini. Dakle, karta će koštati ono tipa tramvajske karte ili čak možda i jeftinije kasnije u budućnosti. A interesantna je izvedba unibajka, što će biti sportski program za one koji žele uštedjeti na vremenu i ne znam, 15 minuta dok se voze na posao, inače su autom vozili sat ili sat i pol, moći će raditi osnovne vježbe gdje će kompjuter vam izračunati vaše zdravstveno stanje i onda će vam predložiti koje vježbe da radite. Jel? Još malo nekoliko riječi o HUR željeznici. Znači, u kopnenom prijevozu je vučna sila potrebna uglavnom 90% za otpor zraka i 10% za otpor kotrljanja. A zbog posebne konstrukcije, otpor zraka se ovdje drastično smanjuje zbog visine tračnice od 3,5 do 15 metara i rezultat je ušteda vučne snage, znači energija koja je potrebna za pokretanje tog vozila, tako da se ušteda povećava i na 45%. Praktički 10 puta slabiji i manji elektromotor bi bio dovoljan za pokretanje. Znači, umjesto 70 konjskih snaga i 7 bi isto tako pokretao, ali naravno stavlja se ipak malo jači. Oni su radili ispitivanje zračnog otpora i recimo promet na podlozi na jednoj tračnici zbog efekta ogledala povećava se otpor zraka. Isto to vozilo CX bi bio 0,2, dok je na ovome, na pruzi koja je 33,5 do 15 metara visine, smanjen na 0,05. Tako da je puno manji taj otpor zraka i naravno manje potrošnja i lakše se pogoni, znači, ovo vozilo. Zatim, savršeno okrugli kotači koji se bešumno kreću na dvije trake sa 85% manje opterećenja i trošenja. Na taj način se čak 90% iskorištenja osiguravaju tihi transport. Gledao sam sada jedan video na 50 metara visine u uvalama rijeka. Jednostavno grane visokih drveća, odnosno listovi, se ni ne pomjere kada prođe vozilo 500 km na sat. U Sankt Petersburgu se rade testiranja sa ovim brzim vlakovima koji idu 500 km na sat. Ne znam sada da li vam je stigla ova slika, ovo je isto jedna inovacija u Skyway-u. Ovo sa lijeve strane je klasična željeznica
koja trpi prevelika opterećenja, a sa desne strane ova Skyway tehnologija koja je puno preciznija i ima sa strane dodatni osigurač koji sprečava isklizanje iz šina. Sam gospodin Junicki je rekao da će u Ekotehno parku on prvi sjesti za vozila i prvi će biti ispod tih tračnica da pokaže ljudima sigurnost i koliko on vjeruje u takva vozila. Ovdje na ovoj slici možemo vidjeti klasične vlakove za usporedbu koliko je tu bilo potrebno novaca i za izgradnju i za održavanje takih vlakova, a ovi Skyway su puno, puno jeftiniji i pouzdaniji. Evo još možda ova slika, ako dođe do vas, pokazuje ovu tračnicu i unutar te tračnice se nalazi blizu 100 čeličnih šipki koji stvaraju jednu čvrstinu i zbog toga oni kažu da je vijek trajanja ovih tračnica, to se misli na ove za velike brzine do 500 km na sat, vijek trajanja je oko 100 godina. A unutar te tračnice, znači u samom unutarnjem sloju, se nalazi jedna specijalna masa betona koja je isto, znači daje jednu strukturu i sigurnost za to. Ovdje imamo još nekoliko slika, ali ja ću sada staviti na ove demonstracije. Evo, ovdje ćete sada brže moći vidjeti sliku. Recimo, ovo je taj Unibike. Vidite Unibike svi, jel? Nek mi neko napiše. Da, super. To je Unibike bio izložen u Berlinu, koji je već imao pedale, znači to je ta sportska izvedba, i oni u prvih 3 do 5 godina imaju u planu 4 milijuna takih Unibike-ova proizvoditi. Naravno, kompjuterski će biti opremljen navigacijom da znate gdje se nalazite i recimo ako budete dolazili za nekoliko godina u Osijek i želite obići Kopački rit, onda ćete se najvjerojatnije voziti u takvom jednom Unibike-u, bit će cijena možda simbolična, ne znam, 20-30 kuna i moći ćete proći cijeli Kopački rit. Naravno, taj dio gdje da se ne uznemiravaju toliko životinski svijet i razgledati, znači, sa tim Unibike-om. Evo, tako je izgleda, znači pravo jako lijepo, zgodno. Što se tiče ovoga materijala, znači ovog staklenog, 1,5 cm debljine, a ima izolaciju kao 1 metar betona. Tako da je i to isto jedna od inovacija koja je korištena. Što se tiče ovih vozila, mislim da je dovoljno za ovih slika što sam vam pokazao. Oh, James Bond, da. Neki. Evo, ovo je pravi James Bond. Unibus, to smo vidjeli. Evo, po nama je ovo najvažniji razlog. E sad, zašto sam htio malo reći o ovoj tehnologiji? Dakle, ovo nije samo jedno vozilo, znači nije jedan novi automobil koji će izaći na cestu
gdje već imamo promet, gdje imamo znakove, imamo policiju, imamo pravila, nego jedno potpuno novi prijevoz. Znači, kao što su prije 200 godina osmislili klasični željeznički, pa onda kasnije je došao i zračni prijevoz, znači Skyway nije samo vozilo, nego kompletno nova vrsta prijevoza i takva vrsta konstrukcija. Ono što se pokazalo sada, da je velika zainteresiranost, pogotovo sada kada se bude ekotehnopark u Minsku otvorio, evo možemo kratko pustiti video ako će se pokrenuti. Nakon tog otvaranja ekotehnoparka, tamo će biti, rekao sam, predstavnici iz raznih zemalja, očekuje se u 12. mjesecu jako mnogo posla i jako puno aktivnosti u Skywayu, jer očekuju mnogo ugovora koji će biti biti realizirani već sljedeće godine. Recimo, Dubai je izuzetno zainteresiran za ovu vrstu prijevoza i ove zgrade koje će biti stambene zgrade i povezivaće njihove otoke, i oni jedva čekaju da se dobije homologacija, sada u 12. mjesecu trebaju dobiti i već mogu krenuti sa radom. Zašto će to biti realizirano? Zato što je jako brzi prijevoz, puno jeftiniji od ostalih, na nedostupnim mjestima se može izgraditi, i jedna nova stvar, pogotovo ovi u Dubaju, oni su zainteresirani da budu prvi da oni pokažu svijetu. Naravno, i Australija već ima predugovore od gotovo 80 milijardi dolara. Kako će se to financirati? Pa vrlo jednostavno. Vlade, kompanije koje budu željele naručiti te projekte i izgraditi, će sudjelovati sa jednim dijelom, a ostali investitori, pošto će se za svaki ciljani projekt također izdavati dionice, će financirati sa novcem iz dionica. Upravo zato su i pripremili taj ekotehnopark, da se tamo rade odmah i ugovori na licu mjesta, gdje će moći ljudi odmah isprobati i vidjeti, znači, sva ta vozila. Skyway je osmišljen sa projektom u 15 faza. Mi se sad nalazimo u 8. fazi, u 12. mjesecu ove godine idemo u 9. fazu. I Junicki je prošli tjedan izjavio da je za ekotehnopark i sve te faze otprilike mjesec do dva imaju prije izvršenog roka po planu, znači sve će biti nešto brže nego što su planirali. Tanzanija je poslala svoje predstavnike, neki dan su bili u Minsku gdje su pregovarali, dakle već i Afrikanci, zato što je njima to jeftiniji taj način prijevoza. Tome će još biti mnogo informacija, mislim već sutra ću imati o tome što su dogovorili sa Tanzanijom, jel? Zatim, ono što bih još sada rekao, samo da nađemo, još uvijek se borim sa ovom tehnologijom, zato što je uglavnom sve na ruskom. Ovo su novi diskonti. Što to znači? Pa
Nama su Skyway-u omogućili da dođemo, da budemo suvlasnici ove kompanije i kada vidite što je to sve spremno i koliko godina i novaca sam Junicki uložio oko 400 milijuna dolara i koliko je to sada već postalo blizu realizacije, znači to su samo nekoliko mjeseci kada će se početi graditi, tako se ovi diskonti smanjuju. Dakle, sada smo u 8. fazi i do 12. mjeseca ćemo imati ove diskonte. Ovo što sam sada otvorio, to su najpopularniji paketi koji se kod nas mogu dobiti. Ovaj startni paket je 22.500 dionica i plaća se mjesečno po 25 dolara 10 mjeseci. Znači cijena tog paketa je 250 dolara. Međutim, ako dvije rate platite u roku od sat vremena u jednom mjesecu, tada će vam kompanija dati još 5000 dionica kao akcija, odnosno gratis. Tako da ćete imati 27.500 dionica. Što će vama to značiti? Pa prvo, kada dođemo do 15. faze, a to će biti krajem naredne godine, 2017. Najkasnije, početak 2018. oni će morati izaći van na burzu sa jednim projektom, već mogu izaći, međutim 2 do 3, 4 možda projekta će pokrenuti sljedeće godine, onda svakako mora izaći van na burzu. Kompanija Skyway izdala 60 milijardi dionica i to je osnivačke dionice. Svaki vlasnik ove dionice će imati pravo na godišnju dividendu. Ako računamo 1 do 3%, izračunajte koliko ćete dobiti za 27.500 dionica, koja će biti startna cijena na burzi 1 dolar. Znači, u svakom slučaju će biti isplativo imati ovakve dionice. Za dva mjeseca će to biti možda za ovaj paket oko 20.000. Nakon dva mjeseca opet će možda biti 15.000, znači smanjivat će se za isti novac, ćete dobivati manje dionica, a onaj ko je kupio sada dionicu će mu vrijediti prosječno 25-30% više svaka 3 mjeseca, 2 do 3 mjeseca. Senior paket je 50 dolara mjesečno, plaća se 8 mjeseci, znači on je 400 dolara, ovaj je bio 250. Tu dobivate 40.000 plus 8.000, znači ukupno 48.000, isto pravilo vrijedi, ako u jednom mjesecu platite dvije rate, onda će vam pozeleniti i dobit ćete na kraju kad otplatite zadnju ratu, dobiti još 8.000 dionica. Za svaku dionicu ide ovaj certifikat koji sam pokazao na vaše ime i od do. Evo ovdje možete vidjeti, tu je bilo 10 milijardi, a sad se već kreću oko 30 milijardi, znači u prodaju, znači već je dosta rasprodano. Zatim imamo steady paket, to je 100 dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači njegova cijena je 1000 dolara. Vi ratu možete platiti u prvom danu ako želite, nekome je to zgodnije, a nekome odgovara svaki mjesec ili čak svaki drugi. Znači uvijek možete jedan mjesec preskočiti ako niste pri novcu ili ste negdje na putu i onda imaju oni dobre tolerancije. U slučaju da ne platite sve rate nego platite 5 rata, nećete dobiti ovaj ekstra bonus, znači platili ste 5 rata po 100 dolara, dobit ćete za 500 dolara dionice. Znači neće vam firma oduzeti, neće vas kazniti, ali uvijek, kažem, imaju tolerancije, može se jedan mjesec i odgoditi onome kome je to problem taj mjesec. Zatim biznis paket, 200 dolara mjesečno, on je već sasvim interesantan jer sa 378.000 dionica
već čovjek može računati da će imati za budućnost, za nekoliko godina, lijepu dividendu. Imamo sada jedan novi paket Business Start, $300 mjesečno, znači može se u dva mjeseca platiti, ali isto ako se plati u jednom mjesecu, onda se dobije još 24.000, znači 99.000 dionica. Pardon. Za one koji imaju djecu, mogu svoje djeci od rođenja do 17,99 godina kupiti pakete. Znači imamo kid paket, $65 mjesečno, 9 mjeseci, ukupno 135.000 dionica, ili student paket, 9 mjeseci po $150, to je kod nas u kunama negdje malo više od 900 kuna mjesečno, ali to je 337.500 dionica koje će vašem djetetu omogućiti kasnije kad studira ili kad završi studije neki pristojan stan ili automobil ili nešto ako bude prodao dionice. Jel? Zatim imamo jedan Inotrans paket, on je isto ovako, jednokratno se plaća, $1000 košta, dobijete 150.000 dionica. Ako u tom mjesecu kupite još jednu dionicu, u drugom paketu dobijete 200.000, a ako kupite treći put paket, znači dok traje ta akcija, ne znamo koliko će trajati, do 12. mjeseca će trajati, treći paket vam daje 250.000 dionica. Evo, ovo smo pokazali. Tu ima još i većih paketa od 500, 1000, 2000, 5000 dolara. Svi vi koji ste registrirani u back office-u možete vidjeti. Pojašnjenje. My investment znači moje investicije. Investment program je, su paketi dionica odjednom koji se plaćaju, a installment program to su dionice koje se plaćaju u ratama. Znači od 2 do 10 rata već zavisi koji. Kada ste platili zadnju ratu, otplatili paket dionica, tada će vam se u back office-u pojaviti da trebate kreirati certifikat. Tu ćete trebati upisati vaše osobne podatke, broj osobne iskaznice, skenirati ili slikati osobnu prednju zadnju stranu i jedan račun od režija ili od ili PDF ili od banke, znači izvod iz banke, tako da se dokaže da ste prava osoba. I nakon nekoliko dana kreiran je certifikat kojega možete odštampati, skiniti u PDF-u. Ako netko želi, može u originalu zatražiti i poslat će vam se poštom, platit ćete samo troškove poštarine. Tako da nakon određenog vremena će vam taj certifikat, to će vam biti naznačeno, biti prebačen u fond i to ćete znači u back office-u moći vidjeti da je tamo prebačeno. Ono što bih još rekao, za uplatu ovih paketa možete koristiti više vrsta procesora, od uplate putem Bitcoina, OKPay, putem banke, zatim putem, znači banke devizne doznake, bankom novac putuje 4-5 dana, ali ono što ja predlažem to je ADV Cash, procesor kojega svi možete sebi otvoriti račun, kasnije si možete naručiti master karticu, ako 7 dana naručite dobijete ju za $5, ako ju naručite kasnije iza 7 dana onda je normalna cijena $15, što je isto sasvim prihvatljivo. Zašto tu karticu? Pa ADV Cash karticu, master karticu možete koristiti na svim bankomatima u svijetu, POS uređajima, znači plaćanje i isto tako znači
vađenje novca iz bankomata. Limit je vrlo velik, tako da se ne moraju brinuti oni koji imaju više novaca. Dnevna potrošnja je 10.000 dolara, a dnevno vađenje iz bankomata je 3.000. Tako da iz Skywaya, ako budete htjeli i proviziju, dizati možete preko ADV keša procesora, koji naravno ide u roku 24 sata, vam je novac na kartici, tako da je kompanija sada poslala preporuku svima da se otvore računi i da se s njom rade i uplate i isplate. Jel? Jer vi kad uplatite na ADV cash, automatski vam je novac kada iz ADV cash uplaćate u Skyway, znači u roku minute, bez ikakvih dodatnih troškova, tako da to je jedan zgodan način za uplatu. Ako vam pofali nekoliko dolara, uvijek vam netko od vaših sponzora može i pomoći pa prebaciti, jel, kasnije možete vratiti ili ćete mu platiti, to je isto jedna od mogućnosti. I za one koji žele raditi mrežu, odnosno žele predložiti nekome ovu poslovnu mogućnost, Mastercard je preko ADV Cash-a, oni imaju dobru suradnju sa njima, tako da Skyway za sada ne planira u tom smjeru, jel? Znači njih ne zanima bankovni način, oni su fokusirani samo na proširenje i prodaju projekata, ali zato ADV Cash procesor će odraditi svoje, jel? Pa tako rade i druge kompanije, jel? Imaju svoje procesore, rijetko koja kompanija ima svoju karticu. Kako ide program? Pa ako ste vi partner, dobivate do četvrtog levela proviziju. Znači ako ste učlanili nekoga u vašoj prvoj liniji, dobit ćete 15% za svaki kupljeni paket, za svaku kupljenu plaćenu ratu, i kada vam to vaš suradnik koga ste vi preporučili uplati, vi ćete imati proviziju instant. Znači nema tjednih, mjesečnih, godišnjih obračuna, isplata je instant. Ako je vaš suradnik nekoga uključio i vi ste mu tu pomogli, u vašoj drugoj dubini imate 4%, trećoj dubini 2% i četvrtoj 1%. Unilevel je program, dakle nema nikakvih binarnih obećanja, sve transparentno, koliko preporučite, toliko ćete i dobiti. Ako ste već konzultant, znači investirali ste minimum 100 dolara, imate dvije osobe koje su investirale 100, tada dobivate do petog levela, pete dubine. Znači prvi nivo je uvijek 15%, drugi 5, treći 3, četvrti 2% i peta dubina je 1%. Ako ste lider, znači imate tri direktne osobe koje su investirale 200 dolara i vi isto 200, tada dobijate i do šeste dubine. Znači prvi nivo je 15, zatim drugi 7, pa 5, 3, 2 i šesta dubina, imate 1%. Lider osim tih 15% dobiva još 15% bonusa u share account. Ovo zanemarite što ovdje piše 50, 15% se dobiva. Znači ako ste zaradili, ne znam, 20 dolara, dobit ćete još 3 dolara u share account. To znači da iz share accounta ne možete novac izvaditi van na vašu ADV karticu ili prebaciti nekome, morate kupiti dionice. Dionice možete kupiti pojedinačno već od 15 dolara do maksimalno 150 tisuća i možete i više paketa. Tako da lider dobiva znači jedan ekstra bonus. Onda imamo nivo master. Ako imate 3 lidera, investirali ste 1000 dolara, dobivate do 9 razina bonus. Tu će vam se već
događati, pošto za svaki bonus vam kompanija pošalje i SMS poruku da ste dobili bonus i e-mail, znači dobivat ćete možda više puta dnevno SMS poruke od svih u vašoj dubini do devete razine. Onda imamo ekspert nivo. Za ekspert nivo je potrebno vlastito ulaganje $5000 i 3 mastera. E sad tu ću samo spomenuti, neko će možda reći, ja nemam sada $5000, pa rijetko koji su imali, koji su danas eksperti. Zašto? Pa od provizije vi možete kupovati sebi dionice i samim time dakle dobivate. Vi kad, ako i startate sada sa 0 kuna, vi učlanite nekoga, imate mjesec dana pravo primati proviziju i onda od te provizije si kupite pakete, jel, ako niste pri novcu. Ali naravno, jel, dok je ovaj diskont još interesantan do 12. mjeseca, isplati se pokrenuti neki od paketa. Naravno, svako neka odluči i vidi koje ima mogućnosti da si ne napravi probleme u kućnom budžetu. Jel? Ekspert je već do 20. dubine, malo je manja provizija, ali u većim dubinama ima i općenito i više ljudi, tako da se dobija. Znači prvi level 16%, pa 7, 5, 4, 3, 1 i onda 0,5% od 7. do 9. pa 0,2% do 20. dubine. Najveći nivo je top ekspert. Evo, jedan moj poznanik, on je naš viši sponzor iz Slovačke, on je sad postigao top ekspert nivo, bio je predstavljen je bio u Rigi u Latviji, tako da je on prvi top ekspert u svijetu. U trećem mjesecu je krenio raditi i sad ima oko 8000 ljudi, a javno ne smijem reći koliko je zaradio, ako nekoga zanima to ću reći jer mi je pokazao na mobitelu. Top ekspert ima 3 eksperta i dobiva od prvog levela 17, pa drugog 7, 5, 4, 3, 1 i skroz do 24. dubine. I pokazao mi je da tek ima u 19. dubini čovjeka, znači nije još ni iskoristio svoju dubinu. Ovo je samo skraćeno. Ovo je interesantno, to svi koji su vrijedni, koji će preporučiti nekome ovu poslovnu mogućnost, oni će tu i bolje profitirati. Kako to ide? Ako vi nađete jednog investitora koji će uzeti paket, ne znam, $25-$50 i on recimo uplati 4 paketa, kad uplati i peti paket, vi dobijate i 16%. Ili imate 5 investitora i svaki uplatio svoju mjesečnu ratu, od tog trenutka dobijete 16%. I pazite sad koliko je firma poštena. Ona će vam dati još 1% na ove koje su do sada uplatili. Isto tako vrijedi, ako dođete do 10, to vrijedi samo za vaše direktne suradnike, do 10. uplate, dobit ćete plus 2%, znači 17, ali će vam dati još 1% na sve ovo što je bilo do sada. Znači unatrag će vam isplatiti jer ste vi to odradili ranije. I tako do 20 prodaja, gdje imate znači 15 plus 3, 18%, znači kao najmanji nivo, i isto tako dodatno 1% na sve do sada. Znači ako ste imali 20, mi to kažemo, prodaja u mjesecu, dobit ćete za svi 20 18% direktne provizije. Ono što se meni još sviđa, jako su pošteni. Ako kupite recimo jedan paket, odjednom ga platite, ne znam, napamet govorim $500, a
U istoj toj narudžbi uzmete i paket od 15. Diskont je veoma različit. Ovaj od 500 dolara je diskont, ne znam, možda 200, a ovaj od 15 dolara je možda 20. Vi ćete i na ti 20 dobiti 200 diskont. Znači, popust će vam, daće vam puno više. Tako da paze na mnoge stvari i ja sam imao prilike upoznati sve ljude u vodstvu ove kompanije, osim Junickog, njega još nisam imao prilike, ali nadam se i njega ću uskoro. Vidim da su to ljudi koji čvrsto vjeruju i veoma su sretni što su došli do tog stadija, do te faze, kada već mogu pokazati i nama i čitom svijetu da je to stvarno jedan realan program sa kojima će mnogi ljudi imati jako lijepa primanja, dividendu za nekoliko godina, a ako netko bude želio prodati dionice, moći će to uraditi već sljedeće godine negdje tamo u 6. mjesecu po tadašnjim diskontnim cijenama, znači nećete biti u minusu. I moći ćete, dakle, izvaditi van dio svog novca ako želite. Jel? Jedno jamstvo, jedna garancija koju još kompanija daje, ako u roku 3 godine vi nećete biti zadovoljni sa dionicama, vama će kompanija vrijednost vaše dionice, znači otkupit će i daće vam 3%. Znači godišnje kamate, to je duplo više nego najboljoj banci negdje u Hrvatskoj. Tako da to vam piše isto u ugovoru koje možete uvijek pročitati, isprintati ako želite, i mislim da je to tu isto fair. Češka, Slovačka, oni rade punim tempom. Sa Skyway-om napravili su jako mnogo investicija i ljudi su pokupovali milijune dionica i mislim da su napravili jedan jako veliki posao. Mađarska je tu kao treća zemlja i evo mi imamo sa naših prostora bivše Jugoslavije jednu veliku šansu da i mi dođemo do što većeg broja dionica dok još ima. Jer kad rasprodaju ove osnivačke dionice, tada će biti samo ciljane dionice za ciljane projekte, recimo Australija, Filipini, i moći ćemo mi dobiti povoljnije te dionice, a naravno kasnije na burzi će biti vani, da svi ljudi u svijetu mogu biti vlasnici tih dionica. Ali ako ste vi kupili paket dionica, na primjer Australije, vi ćete dobivati dividendu samo iz tog projekta. Ako ste kupili sada ove dionice, onda ćete imati dividendu iz svih projekata koji budu i u budućnosti. Evo, imamo jednu veliku šansu. Ja sam odlučio kupiti. Kupio sam nekoliko paketa i predložio sam svojim najbližim prijateljima. Kada sam se uvjerio da je to stvarno nešto dobro i vjerujem da će to biti u budućnosti veliki projekat, to će biti na ne stotine, na bilijarde dolara velika investicija, jer će se stalno širiti, ljudi će shvatiti koliko je važno biti u ovim projektima i kako je jednostavan prijevoz, siguran prijevoz, brzi prijevoz, dostupan studentima da iz Barcelone otputuju u Moskvu, da se sutradan vrate, puno jeftinije od zračnog prijevoza i nećete imati onaj osjećaj kao kada sjedate u avion, što ako padne. Mislim da svaki putnik kad sjedne u avion, ja sam sada dosta putovao, uvijek imate taj jedan osjećaj. Nemogućnost udara sa divljom životinjom, sa drugim vozilima, mislim da je to stvarno nešto revolucionalno i da će to biti za dobrobit čitavoga čovječanstva.
38 godina se radi na tom projektu, zašto se tek sada realizira, pa i kotač i željeznica i automobili i avioni, svi su oni bili izmišljeni već 100-150 godina ranije, pa im je trebalo puno vremena. Evo danas živo u modernom svijetu, pa treba 38 godina, ali stvarnog rada unatrag par godina i mislim da će to biti nešto stvarno super. Ja se radujem što je kompanija sada već u 8. fazi, na godinu kada dođe negdje do 10. 12. faze, disko neće biti prosječno kao sada oko 300, nego će biti 20 do 40. Tada će se isto prodavati dionice i opet će ljudi kupovati jer za 1 dolar će dobiti 20. Evo, mi smo negdje na sredini toga i mislim da je realno vrijeme, manji je rizik nego onim ljudima koji su 2014. počeli kupovati ove dionice. Naravno, tada je diskont bio 1:1500, sada je 1:300, 310 prosjek. Sad još uvijek postoji rizik, ali neko može sačekati da bude 1:20, a neko će kupiti kada izađe na burzu, kad se za 1 dolar dobije jedna dionica. Dakle, stvar je izbora, na nama je koliko ćemo vjerovati, koliko možemo investirati i koliko želimo imati dionica. Evo, toliko od mene. Ako neko ima neko pitanje, ako me oslušate, slobodno mi napišite ovdje, bit će mi drago da vam odgovorim. Koliko imaju problema s projektima? Pa nisam čuo da imaju problema, samo se projekti nisu mogli do sad realizirati dok se ne dobije homologacija. Homologaciju će sada dobiti kad se otvori ekotehnopark. Aha, u smislu zaštite prirode. Pa baš je to jedna pozitivna stvar. Što se tiče zaštite prirode, jer kad se jedna cesta gradi, onda su tu imovinski pravni odnosi, mora se, ne znam, napraviti jedan most preko rijeke, mora se puno toga, a ovdje su biti samo stupci, tako da ispod tih stupaca može ići traktor i kombajn, mogu živjeti ptice, može ići teći voda, tako da to je jedno od rješenja baš za te ekološke zone. Jedan od mojih velikih ciljeva je da ubijedim vlasti ovdje u Kopačkom ritu da tu napravimo, pa makar razgledavanje jedno. Mislim da će to biti interesantno. Znači, ako odjednom uložim u komadu 50 dolara, dobivam onaj bonus od 5000. Samo malo evo da pojasnimo to. Dakle, imamo diskont. Ako misli Stjepan na ovaj paket od 50 dolara ili na ovaj startni paket. Aha, taj, da, dobro. Tako je. Znači, ako uzmete, naručite taj start paket od 25, platite ga jednom i u roku sat vremena još jednu ratu. Uvijek rate uzimajte pojedinačno, nemojte odjednom plaćati. Onda ćete dobiti, znači, još 5000 i samo će vam pozeleniti paket i pisat će vam tamo kada ga otplatite, onda će vam biti dodijeljeno još 5000 dionica. Tako je.
To vrijedi dakle samo za ove pakete koji su na rate, znači installment program. Ako depozit napravimo odjednozorni, a onda ratu po ratu plaćamo kako želimo. Naravno, vi možete na balans uplatiti koliko god želite i onda rate plaćate po redoslijedu, samo prve dvije najčešće, znači to je praksa, platim prve dvije odjednom i onda mi je pozelenilo i onda sam miran, znači da ću dobiti te dodatne dionice. Znači vi možete uplatiti sada 250 dolara i onda mjesečno samo stiskate pay zeleno dugme i plaćate svaki mjesec. Kažem, ima neki kojima više odgovara, ne želi razmišljati, onda uplati odjednom i onda pojedinačno ih poplaća i odmah iskreira certifikat. Ali, evo, imamo puno senior paketa i ovi biznis paketa koje su ljudi otplatili za nekoliko mjeseci, jel? Prošlom diskontu je bilo 6 mjeseci, ovaj senior paket je bio 6 mjeseci, sada je 8. Dobro, evo 21 sat je, mi imamo salu do 21:30 otvorenu, inače to je od Skywaya webinar sala, tako da možemo je koristiti. Pripremit ću informacije, evo molim vas ovako sve koji su članovi da ih dodate u našu Facebook grupu gdje ćete dobivati informacije. I svima kojima ja šaljem informacije na mail da proslijedite svojim suradnicima ako nisu na mojoj mailing listi. Ako nemate vremena ili iz nekog razloga ne stignete, javite meni mail adresu koju želite da pa ću staviti na mailing listu i slati informacije. Neka svaki sponzor odluči kako njemu više odgovara, jel? Sutra ću imati web konferenciju za regionalne lidere sa Rusima, tako da ću dobiti nekoliko novih informacija, to ćemo staviti onda na Facebook grupu da dobijete, da budete u toku. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Ovaj webinar je snimljen, kad ga budemo dobili, onda ćemo ga staviti na YouTube, pa ako neko bude htio koristiti. Želim vam laku i ugodnu noć. Hvala Nikice. I puno uspjeha vam želim.